naši, dobrodošli u naš novi video. Više o samom adventskom vijencu će vam reći moja supruga. Da, evo, kao što je u najavi najavljeno, mi danas govorimo i o simbolici adventskog vijenca. Ima on 4 ili 5 svijeća koje god da su boje i kako god ih mi tumačili, jedno je sigurno, nema vijenca bez kruga i bez svijeća. Krug predstavlja vječnost, on je savršen i nema mu početka niti kraja, a svijeće su svjetlost. One predstavljaju pobjedu nad tamom koja simbolizira zlo. Najčešće se vijenac ukrašava zelenim raslinjem kako bi se oslikao neprekinuti ciklus života. Stavljaju se i božikovina i tisa, koje simboliziraju besmrtnost. Bodljikavi listovi božikovine podsjećaju na Kristovu krunu od trnja, a postoji i legenda prema kojoj je Isusov križ bio načinjen od božikovine kao simbol života i uskrsnuća. Stavljaju se još orasi i orasi sjemenke mahuna i te češeri boran. Prvi adventski vijenac nastao je 1839. godine u Hamburgu, dakle u Njemačkoj. A izradio ga je evangelički pastor John Heinrich Wirhend, osnivač doma za siromašnu djecu. Njegova je ideja bila slikovito djeci pojasniti iščekivanje Božića, pa je od drvenog kotača i 23 svijeće, 19 malih i 4 velike bijele, napravio prvi adventski vijenac. Svaki dan palili bi jednu malu crvenu svijeću, a nedjeljom se palila velika bijela, veća bijela. Evo, to je ukratko to o samom adventskom vijencu i kako je nastao, a ako želite još više istraživati, evo, možete. Ja vas i potičem na to. Da, a mi se vidimo u našem redovnim videima, to često ponavljamo. Evo, ja vas prepuštam da malo uživate u ambijentu našega vijenca. I to je to. A do tada uživajte u našim videima. Tako je. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivni. Danas je 9.6. datum govorim, da se znam kad je mali. Mislim da. Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, počuj se njega. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.